kad sam stvarno tvoj, polako palimo svjetla. Ovo su prve dobre vijesti, počinju plesati svi brodski kompasi, jer smo totalno drugči od drugih. Sad kad sam stvarno tvoj, zbog nas se predaje zima, proljeće nosimo na dlanu, za mlade djevojke željne ljubavi, jer smo totalno. Što ste čuli bilo je samo za početak, a ono što će ostati naša tajna, vi ćete više nego zadovoljeni.